Dragi naši mladi, imamo jedan fantastičan poziv s naše ekonomske škole Požega za jedno onako posebno divno natjecanje. Idemo doznati sve u detalje. Dobar dan svima, moje ime je Jelena Kovačević i profesorica sam engleskog jezika u ekonomskoj školi Požega. Zajedno s kolegicom Martinom Budimir, profesoricom njemačkog jezika u istoj školi, uz potporu naše škole, evo već četvrtu godinu za redom, organiziramo međunarodno natjecanje povodom Dana Europe. Ovom prigodom želimo pozvati sve učenike, učitelje, nastavnike, profesore da nam se priključe u ovogodišnjem natjecanju te prijave radove svojih učenika na ovo naše natjecanje. Ciljevi natjecanja kod učenika su povećati razinu svjesnosti o značenju Europske unije i njenih ciljeva, proslaviti europsku demokraciju, prenijeti poruku ujedinjenosti u raznolikosti, poticati učenje i primjenu stranih jezika, jer naime radni jezici natjecanja su isključivo engleski i njemački. Želimo potaknuti kreativnost, želimo povećati razinu samopouzdanja kod učenika, a ove godine imamo i poseban cilj natjecanja, a to je istaknuti važnost građanskog sudjelovanja posebice mladih, jer evo kao podtema ovogodišnjeg natjecanja su europski izbori koji se održavaju 2024. Tako da je tema ovogodišnjeg natjecanja jedan citat Abrahama Lincolna: najbolji način da predvidimo budućnost je da ju stvorimo, ili na engleskom the best way to predict the future is to create it, odnosno na njemačkom der beste Weg, die Zukunft vorauszusagen, ist sie zu gestalten. U natjecanju mogu sudjelovati učenici u dvije dobne skupine, od 10 do 14, te od 15 do 19 godina, a mediji kroz koje mogu iskazati svoju kreativnost su kratki film do jedne minute trajanja, pjesma koja može biti u obliku audio ili video zapisa do dvije minute trajanja, ili crteža, slike ili digitalne umjetnosti, evo na kreativan i originalan način prikazati, dati svoje viđenje ovogodišnje teme. Mi smo detaljno razradile moguće interpretacije teme, kriterije slanja i vrednovanja radova, te smo osmislile promotivne materijale i oblikovale potrebne prijavne obrasce. Ovogodišnje natjecanje traje od 11. veljače do 15. travnja, a virtualna dodjela priznanja, to jest proglašenje najboljih radova, održat će se 12. svibnja, to jest u nedjelju nakon Dana Europe. Ovom prigodom želimo zahvaliti svima onima koji su prošle godine osigurali materijalne nagrade za pobjednike našeg natjecanja, a to su bili Ured Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj, Predstavništvo Europske komisije u Hrvatskoj, Agencija za mobilnost i programe Europske unije, Veleposlanstvo Republike Njemačke u Zagrebu, Goethe Institut Hrvatska, Austrijski kulturni forum u Zagrebu, Europski centar za moderne jezike Vijeća Europe, Hrvatska turistička zajednica, Turistička zajednica Požeško-slavonske županije, Naklada Ljevak, Huber i Pearson, te našim sponzorima Požeško-slavonskoj županiji i Hrvatskom udruženju profesora i učitelja njemačkog jezika. Osim materijalnih nagrada za pobjednike natjecanja, imali smo podršku relevantnih osoba i institucija iz područja stranih jezika. To su bili viši savjetnici za engleski i njemački jezik, Hrvatsko udruženje profesora engleskog jezika i neprofitna organizacija May Peace Prevail on Earth iz New Yorka u SAD-u. I možda evo za kraj možemo se malo pohvaliti sa statistikom. Jako nam je drago, jako smo ponosne da u tri godine koliko se provodi ovo natjecanje, ukupno nam je pristiglo 412 radova iz 22 zemlje svijeta. Evo, želimo pozvati, privući i stare naše sudionike, ali dakako i nove. Priključite nam se, obogatite ovo natjecanje, dajte priliku učenicima da iskažu svoju kreativnost, zabavimo se i evo proslavimo Dan Europe.
Sve potrebne informacije u vezi natjecanja možete naći na Facebook stranici Let's Celebrate EU Day ili na web stranici Ekonomske škole Požega. Hvala vam na pažnji, hvala radiju na prilici i na podršci. Do slušanja, doviđenja, lijepi pozdrav. Evo, hvala profesorici Jeleni Kovačević. Čuli ste, ona zajedno s profesoricom Martinom Budimir je pokrenula ovo predivno natjecanje i nadam se da ćete se prijaviti u što većem broju. Jedno lijepo iskustvo imate zahvaljujući sudjelovanju upravo u ovom natječaju.